U studiju pozdravljam profesora Nevena Budaka, povjesničara i sveučilišnog profesora na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, jednog od autora one prve verzije kurikuluma povijesti koja je potpuno izmijenjena. Pa evo sad, svi profesori odsjeka za povijest Zagrebačkog filozofskog fakulteta traže odgodu novog kurikuluma iz povijesti. Što je sporno? Pa, sporne su dvije stvari. Vrlo jednostavno, jedna je ta da smo vrlo nezadovoljni ovim prijedlogom kurikuluma koji se sad dorađuje. Doduše, vidjet ćemo nakon dorade kako će on izgledati, a drugi je razlog taj što zapravo nije poštivana procedura kakva je predviđena u slučaju javne rasprave. Dakle, javna rasprava o prethodnom prijedlogu kurikuluma, dakle o našem prijedlogu kurikuluma, nije nikada dobila nikakve odgovore. Dakle, na sve primjedbe koje su pristigle na tu javnu raspravu, odgovoreno je da se neće odgovarati na te primjedbe zato jer se izrađuje novi dokument. Dakle, to je doista u potpunom neskladu sa bilo kakvom predviđenom procedurom o javnoj raspravi. Također je započela dorada ovog prijedloga, drugog prijedloga kurikuluma, a da nije odgovoreno na javnu raspravu o tom drugom prijedlogu kurikuluma. Dakle, zapravo dakle, prvi prijedlog je jednostavno odbačen. Prvi prijedlog je jednostavno odbačen bez jednog jedinog argumenta. Dakle, niti stručna radna skupina, niti ekspertna radna skupina koja je nadležna za čitavu kurikularnu reformu nisu dali nikakve argumente zašto je taj prvi prijedlog kurikuluma odbačen. Već smo mogli čuti da je zapravo ovaj drugi prijedlog kurikuluma u odnosu na prvi gotovo 80% različit. Što je osnovna razlika, dakle, između te dvije verzije? Pa, dakle, ta problematika je dosta komplicirana i ne možemo ovdje ulaziti u detalje jer se radi doista o stručnim pitanjima. Kažu da je to razlika između modernizma i tradicionalizma, na primjer. Tako je, recimo, evo, najjednostavnije što će, mislim, svim gledateljima biti jasno, ovaj novi prijedlog kurikuluma je pretrpan sadržajima. Dakle, predviđeno je za svaki razred koji ima godišnje 70 sati nastave, predviđeno je 28 nastavnih jedinica koje su obvezne i još 10 koje bi bile izborne. 38 nastavnih jedinica na 70 sati, znači da nemate niti 2 sata, još morate odbiti satove za provjeru znanja. Dakle, možete jednu temu raditi 1 sat. To je dakle, jedna lekcija 45 minuta. Dakle, to je zapravo gora situacija nego što je sad. I to ne može rezultirati drugime nego samo bubanjem. Dakle, nastavnik će doći tamo, ispričat će nešto, učenici će to morati nabubat. Ne da smo napravili korak naprijed prema boljem obrazovanju, nego smo sasvim sigurno time napravili korak natrag. Možda će se to sad u ovoj doradi izmijeniti, pa će se nešto malo poboljšati, ali sumnjam da se tu može napraviti nekakav veliki odmak od ovog prijedloga dokumenta kakav je sad. Drugo je što se kurikulumom moraju propisati ishodi učenja. Dakle, kurikulum propisuje što će učenik moći učiniti sa tim znanjem koje stekne tijekom obrazovanja u jednoj godini. Ti ishodi moraju biti vrlo široko opisani. Dakle, učenik može analizirati neku povijesnu kartu samostalno ili uz pomoć nastavnika. Ali ako vi vežete te ishode učenja uz konkretne sadržaje, onda vam to, sad iznosim primjer koji ne postoji u ovom kurikulumu, ali da gledatelji shvate, onda vam tamo piše učenik može analizirati kartu Starog Egipta. Ali to bi ne morao biti cilj. To bi trebao biti cilj, ali ne da može uopće analizirati povijesne karte, recimo. Ne? Dakle, to je nevolja kad vežete ishode učenja uz konkretne sadržaje, a to je u ovom drugom kurikulumu propisano. Osim toga, možemo još reći, u prvom prijedlogu kurikuluma prema metodologiji koja je bila propisana kada se započelo raditi na kurikularnoj reformi, morali smo razraditi ishode učenja za 4 razine. Dovoljan, dobar, vrlo dobar i izvrstan. U novom prijedlogu kurikuluma su iz ne znam kojeg razloga samo za razinu dobar definirani ishodi učenja. I ti ishodi su stvarno, pošto su vezani uz konkretne sadržaje, jako limitirani. Dakle, od učenika se očekuje vrlo malo za razinu dobar, a za razinu onda ispod dobar ne znamo, kao što ne znamo ni za više razine. Dakle, to je nastavnika. To bi trebala biti procjena nastavnika. Inače se kritizira zapravo da ova druga verzija ukida, odnosno dokida autonomiju nastavnika baš zbog tog pretrpanog sadržaja. Tako. No, s druge strane, kritika prve verzije da je previše bilo dopušteno
izboru nastavnika, pa evo, spominje se da čak obrada holokausta je bila ostavljena na izbor nastavnicima. Je, kako će i hoće li obraditi? To je potpuna neistina. U prvoj verziji kurikuluma vrlo jasno piše da se holokaust mora obraditi. Mi smo ostavili mogućnost da nastavnici biraju unutar kakve nastavne cjeline ga žele obraditi. Da li žele to u okviru Drugog svjetskog rata, dakle imati cjelinu Drugi svjetski rat i unutar toga holokaust, ili ga hoće obraditi u temi ljudska prava u 20. stoljeću i zločini protiv čovječnosti. Dakle, moglo se obraditi i u toj temi, ali moralo ga se obraditi u svakom slučaju. Što se tiče toga da smo mi dali jako puno prostora autonomiji nastavnika, dakle moram reći, strategija obrazovanja, znanosti i tehnologije koju je Hrvatski sabor usvojio, koja je još uvijek na snazi, predviđa upravo jačanje autonomije i škola i nastavnika u kreiranju kurikuluma i nastave. Ja prihvaćam kritiku da smo mi možda išli preradikalno u nedefiniranje sadržaja, dakle u davanje potpune autonomije nastavnicima kad je riječ o gimnaziji. Za osnovnu školu je sadržaj bio propisan i u našem kurikulumu. Međutim, nakon posljednje javne rasprave, kolegica jedina iz naše skupine koja je ostala i u novoj skupini je doradila naš prijedlog na način da je definirala sadržaje u tom novom prijedlogu. Međutim, to se više nije htjelo uzeti u razmatranje. Kao što sam rekao, bez jednog jedinog argumenta taj prvi prijedlog je bio odbačen. Iako su i u njemu bili dorađeni sadržaj u skladu sa zahtjevima iz javne rasprave. Što onda mislite da je uopće razlog da se išlo u potpuno drugi kurikulum od onog prvog? Pa ja mislim da je razlog vrlo jednostavan. Razlog je taj da je taj prvi kurikulum započet u vrijeme dok je cijelim procesom kurikularne reforme upravljao Boris Jokić. Razlog je taj što su neki članovi ove stručne radne skupine za povijest očito nepoćudni nekim krugovima u Hrvatskoj. Ja mislim da je to bio osnovni razlog. Zašto je baš zapelo na povijesti? Je li to politizacija? Pa zato jer je povijest uz hrvatski jezik, a i sa hrvatskim je bilo problema, ali drugačije vrste. Povijest i hrvatski jezik su nekakvi stožerni predmeti za pitanje nacionalnog identiteta. I naravno da se najviše pažnje posvećuje njima. Osim toga, ja mislim, vjerojatno kao i sa nogometom, svako u Hrvatskoj misli da može raspravljati o nastavi povijesti i da se u to razumije. Teško baš da će puno raspravljati o matematici, fizici ili kemiji, iako ja mislim da s tim predmetima postoje puno veći problemi nego s povijesti, ili barem otprilike jednaki. Dakle, to je jednostavno tema koja je od javnog interesa, privlači veliku pozornost i ispolitizirana je. Vidi se na ovom primjeru sad da je zapravo politika imala najviše utjecaja na to da se ide u stvaranje novoga kurikuluma, zato jer u samoj radnoj skupini koja je radila novi prijedlog kurikuluma, vodeću riječ ima jedan fizičar koji uopće ne bi trebao biti član te radne skupine, a jednako tako i u samoj ekspertnoj radnoj skupini koja je utjecala na to da se odbaci naš prvi prijedlog, vodeću riječ ima jedan toksikolog koji nikada nije radio u obrazovanju i o povijesti naravno ne zna ništa, pogotovo ne o nastavi povijesti. Dakle, vidi se da tu zapravo politika odlučuje, a da je struka zanemarena. Kad već spominjete gospodina Fuchsa, evo, gospodin Goldstein je rekao da on ne razlikuje jazovku od jadovna. Što je sporno u tom dijelu kurikuluma o Drugom svjetskom ratu? Pa ja mislim da zapravo nema tu nekog velikog spora oko toga. Nas su napadali, kao što ste već rekli, da smo, ne znam, izostavili holokaust, što nije istina, kao što sam rekao. U ovom sada prijedlogu ima stvari koje su, ja mislim, nespretno sročene. Tu se ne radi možda o nekoj namjeri da se neka tema zaobiđe ili ne. Ali recimo, kad imate u prijedlogu kurikuluma da jedna nastavna cjelina glasi stradanja u ratu i poraću, holokaust i masovno opismenjavanje u socijalističkoj Jugoslaviji. Dakle, ako je to jedna tema, ako se holokaust obrađuje zajedno sa masovnim opismenjavanjem, to je naravno nemoguće i provesti, ali ja mislim da to ne može biti namjera da neko nešto tako napiše, jer to je previše čudno. A pročitao sam da zapravo ovaj novi kurikulum stavlja pod stol ono što baš naciji ne ide u prilog, a ono što ide da se nekritički ističe. Slažete li se s tim? Jel se umanjuju možda neke loši dijelovi hrvatske povijesti, poput NDH?
Pa, dakle, NDH je unutra u sadržajima, Drugi svjetski rat je unutra. Ti sadržaji su prešturo opisani da biste iz njih baš mogli izvlačiti zaključke o tome hoće li se nešto umanjivati ili uvećavati. Jako puno... Znači, ne da im se dovoljno prostora? Ne, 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 nego kurikulum ni ne smije opisivati sadržaje pretjerano, dakle nije zadaća kurikuluma da to radi. Najviše će na kraju ovisiti o tome, kao što i sad najviše ovisi o tome, kakvi su nastavnici, što oni rade u razredu. Dakle, bitno je da se nastavi intenzivno sa edukacijom nastavnika, da rade na nov način koji je primjereniji ovom kurikularnom pristupu. Mora im se omogućiti autonomija, ali naravno mora se i nadzirati cijeli taj sustav da se vidi da nastavnici predaju doista u skladu sa, ne samo sa kurikulumom, nego i sa vrijednostima Republike Hrvatske onakvima kakve su definirane našim ustavom. Što je s obradom Domovinskog rata? Koliko se tome daje prostora, koji su tu ishodi? Dakle, u našem prijedlogu, naš prijedlog je bio strukturiran na način, kada je riječ o gimnazijama, da su nastavnici nisu morali u pojedinim razredima teme obrađivati kronološki. Dakle, mogli su birati kad će što raditi. To znači da smo mi omogućili da se Domovinski rat, recimo u četvrtom razredu, radi u prvom polugodištu, kad ima puno vremena i kad se to može na miru raditi. Do sad i u osnovnoj školi i u gimnaziji, pošto je pristup kronološki, Domovinski rat je uvijek na kraju godine. U osmom razredu je to možda malo manji problem, iako isto pitanje hoće li se baš stići sve obraditi, ali u gimnaziji je veliki problem jer se svi pripremaju zadnjih mjeseci za maturu. I vrlo često se događalo, koliko znamo i čujemo iz škola, da se Domovinski rat uopće nije stizao obraditi. Mi smo to htjeli izbjeći i omogućiti da se on obrađuje onda kad za to ima vremena. U ovom novom dokumentu ponovno se vraća kronološki pristup, dakle ponovno Domovinski rat dolazi na kraj. Međutim, vjerojatno da bi izbjegli prigovore braniteljskih udruga ili javnosti koja je za to zainteresirana, upravo Domovinski rat je ovdje jako detaljno razrađen, puno detaljnije od bilo koje drugog dijela hrvatske povijesti, ali i onda im se dogodi takva greška da recimo uopće ne spomenu JNA i pitanje uloge JNA u Domovinskom ratu, što je, mislim, ključna stvar jer je teško razumijeti zbivanja ako ne znamo na čiju stranu se stavila Jugoslavenska narodna armija i što je ona zapravo bila. Ako dođe do treće javne rasprave, ovo što vi tražite, koliko će to zapravo uopće ugroziti primjenu te frontalne kurikularne reforme zbog pripreme udžbenika i svega što treba? Pogledajte, ja ću biti iskren, ja moram reći, ja ne očekujem da će doći do treće javne rasprave. Tu poruku su poslali i iz ministarstva i iz ekspertne radne skupine. Ja mislim da ćemo mi dobiti jedan dorađeni prijedlog ove druge verzije, koji u konačnici ne može nikako biti dobar, može biti nešto manje loš nego je sada. Dakle, možda bi se trebalo ići dalje u raspravu i o tom trećem prijedlogu. Možda ne bi bila takva katastrofa doista da se kurikulum povijesti odgodi za jednu godinu dana, da se sve još na miru raspravi, da se pripreme udžbenici, da se educiraju nastavnici, ali mislim da to nije Koliko intencija. Hrvatska već kasni zapravo u obrazovnoj reformi u odnosu na neke druge usporedive zemlje, primjerice Sloveniju? Pa u Sloveniji su oni bili odmakli puno dalje jer su imali dugo godina kroz više mandata istog ministra obrazovanja i on je imao mogućnost provoditi tu reformu kako ju je zamislio. Mi koliko kasnimo, evo možemo zaključiti iz toga da naš gimnazijski program sadašnji je iz prve polovice 90-ih godina, dakle 25 godina se taj program nije mijenjao, a on je bio loš, taj program je bio loš. Moramo također naglasiti, mi želimo poboljšati hrvatski obrazovni sustav. To ne znači da je on načelno loš, ali ga treba učiniti boljim da bismo bili konkurentni s jedne strane, a s druge strane da imamo zadovoljniju djecu. Mi stalno slušamo o tome kako djeca moraju ići već psihijatrima, da imaju problema zbog stresa u školi. Rezultati zapravo, kad gledamo i mi na fakultetu učenike koje dobivamo sad kao studente, rezultati nisu zadovoljavajući i iz godine u godinu postaju sve gori. Dakle, moraju se stvari promijeniti da bi taj sustav bio bolji. Trebalo je to učiniti već puno prije, ali... Na kraju, ovo što radi ministrica Divjak, kako to ocjenjujete i što je zapravo ostalo od one Jokićeve reforme? Pa od te reforme su ostali samo fragmenti, bih rekao. Ostalo je zapravo
rad na kurikulumima, izrada novih kurikuluma i djelomično edukacija nastavnika. Sve ostalo, dakle upravljanje školom, pitanje ravnatelja, pitanje licenciranja nastavnika, to su sve bili dijelovi tog cijelog paketa, sve to stoji ili se ništa ne događa. Neki procesi koji su već bili pri kraju su bili zaustavljeni u potpunosti. Dakle, nažalost, to nije onakva reforma kakva bi trebala biti, ali s druge strane, pošto u prethodna dva mandata ministara prije ministrice Divjak se nije događalo apsolutno ništa, onda je i ovo pomak i put prema nečemu što bi moglo dati bolje rezultate. Hvala vam najljepše na gostovanju, profesor Budak. Hvala vama.